svake godine. Čini, možete vi nekako to pokrenuti? Dobar dan ili dobro jutro, kako kome, u ime Domovinskog pokreta Šibensko-kninske Županije. Ovu smo konferenciju za novinare odlučili sazvati jer smo u saznanju da je 6. prosinca prošle godine, dakle 2022. objavljena, evo konkretno na mrežnim stranicama Fonda za zaštitu okoliša, informacija da je sklopljen ugovor o projektiranju i gradnji Centra za gospodarenje otpadom u Lečevici. Dakle, taj projekt koji je u godinama koje su prethodile izazivao toliko prijepora, toliko podjela u javnosti, pa i fizičkih prosvjeda tamo na licu mjesta u Splitsko-dalmatinskoj županiji, kreće u realizaciju i fizički. Dakle, tema je Centar za gospodarenje otpadom Lečevica. Inače, to, malo da se podsjetimo, jedan od x centara, možda 20-ak, zamišljenih još 2005. odnosno 7. godine, s kojima je zamišljeno bilo riješiti problem otpada. Dakle, prikupljamo miješani otpad, smeće, odvozimo na najmoderniju tehnologiju, obrađujemo i rješavamo problem. Dakle, tako je to zamišljeno. Jedna od lokacija od kojih su mnoge nesretne je i Lečevica. Postoje, naravno, ljudi, među njima sam ja, koji su od početka kritizirali taj koncept, jer on u stvari ne može ispuniti ciljeve gospodarenja otpada. Da je tome tako, možemo sad vidjeti i na koncu iz nalaza državne revizije iz prošle jeseni i početka zime, dakle imate 2-3 mjeseca, koja je ocijenila sustav gospodarenja otpadom općenito, a onda posebno i ona dva centra postojeća Marišćina i Kaštijun kao djelomično učinkoviti. Inače, to djelomično učinkovito, to je kao dovoljan. Oni ne mogu reći da je neučinkovit, jer to je jedina ocjena ispod, a nisu naravno mogli reći na dvije ocjene iznad, jer šta će reći da je neučinkovito nešto, znači da ruše sustav, ne? Što naravno nije dozvoljeno. Dakle, državna revizija rekla je to djelomično neučinkovito, drugim rečima da je to nije baš najbolje. Imamo mi i drugih saznanja. Dakle, dva centra koja su sagrađena prva, to je Marišćina i Kaštijun, Marišćina iznad Rijeke, Kaštijun iznad Pule, u svom, evo, nekoliko godišnjem radu su pokazali iznimno loše rezultate. To je, nažalost, uglavnom lokalna tema, pa vi ne znate ovdje da ljudi, dakle, koji žive ispod tog centra u Marišćini, uglavnom prodaju svoje kuće i bježe. Zašto? Zbog smrada koji se učestalo javlja, dakle u popodne čim krene onaj sjeverni lagani vjetrić iz takozvanog centra. Šta je sa Kaštijunom? Pa odite u Medulin i pitajte malo. Dakle, najobičniji problem smrad, a ne govorimo uopće o reciklaži. Dakle, Hrvatska nije ispunila ni jedan cilj reciklaža 50% do 2020. smanjenje količine otpada koje se odlaže, smanjenje količine biorazgradivog otpada. To su sve ciljevi koje nije to stavio unutra neki ja najmanji. To je pristupni ugovor definirao. I sada mi gradimo 2023. centar koji dokazano ne može udovoljiti ciljevima, koji je iznimno skup i koji sasvim sigurno predstavlja ugrozu za okoliš.